Osnovna škola Dobriše Cesarića iz Zagreba u suradnji s Hrvatskim društvom za robotiku i Hrvatskom zajednicom tehničke kulture organizirala je natjecanje Robotičku alku. Inače, u našoj se zemlji već 20 godina održavaju različita natjecanja iz robotike. Krajem svibnja održano je prvo natjecanje u Robotičkoj alki pod pokroviteljstvom domaće tvrtke Inovatik, na čijem se projektu baziralo cijelo natjecanje. Sudjelovalo je 16 ekipa sastavljenih od učenika osnovnih škola, a zadatak je bio upravljati robotom koji se kreće najvećom mogućom brzinom, te pokušati kopljem pogoditi alku koja visi na sredini staze. Natjecanje je ekipno, svaka ekipa ima 3 natjecatelja, 3 člana i svaki od njih vozi po 2 vožnje. I naravno, kao i u alci, boduje se naravno koliko su pogodili, boduje im se bolji rezultat, ti rezultati se ekipno onda zbrajaju i najbolje 2 ekipe idu u finale. Natjecanje se odvijalo na 3 poligona istovremeno, a ocjenjivači su bodrili natjecatelje i dodatno podizali i onako odličnu atmosferu. Robota Alkara proizvela je hrvatska tvrtka Inovatik, koja je za ovo natjecanje ponudila posebnu modifikaciju svog edukacijskog robota Krobot. Ovo je didaktičko sredstvo koje daje pravi smisao pojmu koji se toliko spominja, to je objektno programiranje. Znači, vi na monitoru programirate nešto što se događa, znači neke naredbe, kalkulacije, bilo što neste u virtualnom svijetu, što nije, što zapravo manifestacija abstraktna, ne vidi se u pravom smislu. U ovom slučaju vi vidite stroj koji se, ili objekt koji se miče u fizičkom realnom svijetu. To su zapravo razvili ljudi koji su nekad sami bili natjecatelji na natjecanjima mladih tehničara, konkretno u robotici. Staza za robotičku alku dugačka je 150 cm. Alka je postavljena na visini od 20 do 30 cm, a visina se mijenjala tokom natjecanja. Ideja robotičke alke nastala je na tragu spajanja 300 godina stare tradicije i ikone posthumanističkog doba s edukativnim ciljem. Cilj svega toga nam je da ovako natjecanje, ovakav princip učenja i usvajanje novog znanja zapravo približimo svakom učeniku ili studentu koji želi unaprijediti svoje znanje u bazi programiranja, koji danas sutra i kroz igru i kroz, ajmo reći, nekakvu pripremu za stvarno programiranje može usavršiti svoju vještinu i razinu znanja. Entuzijazam u dvorani osnovne škole teško je opisati, ali svakako treba pohvaliti ovakav projekt i djecu koja sudjeluju u robotici kao van nastavnoj aktivnosti, te profesore koji su ih bodrili i pripremali.